I pozdrav ljudi moji, dobrodošli na kanal IgiBro u još jednu epizodu igrice Police Simulator Patrol Officer Sigibro na dužnosti. Danas radim 2 smjene, trebat će nam toliko dok ne dobijemo patrolno auto koje ste toliko željeli, tako da ćemo odraditi malo dužu epizodu. Treba pisati što više kazni danas, uhvatiti ljude koji prekoračuju brzinu, to nam je onako na bonusu, tako da ćemo se potruditi malo da koristimo i radar, a bit će još i svega. Očekujem uskoro baš onako jednu žešću priču iz razloga što ćemo još pored svega imati i kao neku potjeru. Dobili smo znak za zaustavljanje, tako da ću vam sad to pokazati. Evo ga. Vidite? A, nekome treba nešto, nešto se desilo, čekaj, prihvatit ćemo. Prihvatio sam. Na neki 100... Čekaj, ali to vamo trebam da idem, okej. Čekaj, maknem ovaj znak, to mi ne treba, desila se neka nezgoda, nešto se dogodilo, idemo tamo prema toj lokaciji. Da vidimo šta se zapravo desilo. Tu smo, blizu smo, tako da sad ćemo saznati u čemu je problem, šta se dogodilo. Evo vidim vamo gdje su se okupili. Bila je neka saobraćajka izgleda. Tako je. Dobro, stigao sam, aj pričamo s ljudima da vidimo šta kažu. Okej, nećemo te gnjaviti onda, sve je u redu, sad ćemo mi da vidimo da li si ti šta pio, Duni. Da imamo šta kaže, test, ništa, sve okej. Da imamo jesi neke droge uzimo. Ajde. Mada spucate je od pozadi neko, tako da vidim testovi negativni, reklo bi se da je sve okej sa ovim čovjekom. Ajde da vidimo dokumenta. Okej, čovjek djeluje potpuno u redu, da vidimo pozadi, ovo je li steklo. Allen Ryan, sve okej. Ajde ga malo i pretražimo da vidimo da li je sve okej. Aha, da. A ovamo sve kao okej, a marihuana? Pa ne može to tako, pa prijatelju, ovo je ludilo. Dozvoljeno mu da nosi... Ovo nije realno, totalno. Ovo mu je dozvoljeno, je li moguće ovo? A, ne mogu da vjerujem još uvijek. Vidi, ima i gluposti neke. Ne znam ja da li smijem uopšte za ovako nešto da kažnjavam. I have to arrest you for carrying too much cannabis on you. Please, move to the sidewalk. Please, no. Stavit ćemo ga sa strane zbog marihuane, vidit ćemo da li je, vidi ovoga, ovaj pijan totalno. Čekaj da vidimo ovaj šta se s njim dešava. Šta je s ovim ljudima bre, da vidimo ovaj pijan 100% i kako se ljulja. O, sine. Sine, ti si ga ugasio totalno. On je izdrogiran 100%. Pojede mi ruku, nije izdrogiran, je pijan ko guzica. Pijan je total. Da ga pretražimo, ko zna šta ćemo i kod njega naći. Ništa. džepni sat. ID and if available, proof of insurance, please. Here you go, officer. Dobro, to ti se u redu. This is your accident report. You call this a report? Uzmi to I šuti za Boga. U, još jedna žena je ovdje učestvovala. I was just listening to my favorite song and suddenly felt this impact. Dobro, ova žena nam je rekla šta se tačno desilo, mislim da je ona tu I gore prošla. U, pilo se gospođo. Svi ste vi meni krivi I sumnjivi, ali ajde, ovo treba sve da odradimo do kraja kako treba. Tako ćemo sve da ispratimo. Pomalo se pijuckalo, ali nije sad nešto strašno što se tiče ovih ljudi, osim onoga što sam našao marihuanom, da mislim da nisam trebao ni da ga hapsi za ono im je valjda kao dozvoljeno. Ova nema ništa. Vidimo samo ko je. Okej. Dobro, sve u redu, nećemo te mnogo peglati. Da joj napišemo ovaj report. Ajde, mrš, ne bila se zakucavati u auto, sad ćeš mene da peglaš za moj posao. Čuti da te ne čujem. Da odradimo taj uviđaj gdje se poslikava ovo što treba da se uhvati. Da bi uviđaj bio kompletan. Dobro. Dobro. Eto ga, uhvatili smo sve pukotine, sve što se izdešavalo je uhvaćeno kamerom. Tako da sada imamo jednu širu sliku ovog čitavog ovdje dešavanja koje smo na kraju imali. Mislim da ću sada da pozovem kad je ovaj u pitanju arest transporta, njega da povedu zbog ovog posjedovanja droga. Ovoga ćemo da pustimo, pošto je čist, polupo se to nek vidi sa sudijom. Za prekršaje ovu ćemo isto da puštimo. Doviđenja, prijatno gospođo. Doviđenja. Ovaj se jedva vuče, gledajte ga. Razbio se totalno. Crkinja ode ladno. Šta čovječe ode, vidi, ubacila se ođe u ovoga. Ovoga vodi policija, sad ćemo da vidimo kad se ovo sve završi, da li ću ja dobiti nešto ili će mi nešto oduzeti što sam ovoga zvao da uhapse, jer ne znam da li je bilo toliko koliko je on posjedovao, da li je stvarno bilo dozvoljeno. Sad ćemo da vidimo šta će reći izvještaj. Trebao bih izgleda da zovnem I službe da pokupe ovu dvojicu odavde. Dočitimo ulicu I to je sada izgleda bitno. Tek onda ću moći da zaključim ovo izgleda. stiže Pauk, dvojica tačnije, evo ga jedan pozadi. Službe su došle na vrijeme, tako da će sad ovo da pokupe i počiste bez problema. Ja ovdje kuliram, gledajte šefa. Kakav boss. Stiže sada još jedna ovdje ekipa, Pauk ekipa. Eto, to je to, gotovo. Minus 15 sam dobio vjerovatno za onoga, 100% što sam ga povezao u policijsku stanicu sa dozvoljenom dozom marihuane, ali mislim stvarno ono. Znači može da se pusti sa onolikom dozom, tako da eto, to je moja greška, trebao sam sa one slike to da provalim i da ne hapsim, jednostavno da ga pustimo. Ali sad znam za ubuduće da je ovdje u ovom našem gradiću ta određena količina dozvoljena i da ne hapsim ljude kad im pronađem. Ok, pišemo ovome za penjanje na trotoar jednu kaznicu, a bonus mi je na radaru, tako da u ovoj smjeni bonus imam na radaru i trebao bih da malo pucam sa radarom i da hvatam ljude. Ovo je sve validno, sve ok. Evo ćemo ga ovaj dati po gasu. 25, ništa to nije. 31, opet ništa. Evo ga auto na trotoaru, evo lika koji prelazi mimo pješačkog, sad ćemo jednu laganu kaznicu. I've detained you because I saw you jaywalking. Yes, officer. I'm sorry. Nemam ja šta od tvog izvinjenja, trebaju mi još i pare, tako da ću da ti pišem kaznu. It should be about $25. Moramo što više da zaradimo da bi dobili patrolna kola, stvarno nam treba dosta. It's fine. Have a nice day. Tako da moram da se borim za svaku moguću kaznu da bih dobio patrolno auto u sljedećoj, u nastavku. Tebi kazna za trotoar, moramo preko 200 poena da skupimo, smjena prolazi, tako da moram sada da se angažujem maksimalno da bih došao do love. Slabo, ne rade mi tu brzinu koja meni treba da bih napisao kaznu. Da li ovdje smije uopšte da se parkira? Da li je ovo mjesto za parkiranje? Koliko bih ovdje kazni mogo da nalijepim ako ovo zapravo nisu mjesta za parkiranje. A jedini je način, jedan jedini način je da saznamo. A to je ovaj. Minus 5, znači smiju da se parkiraju. Što niste onda označili parking mjesta. Evo moja gospodo veze, vi ne. Evo ovuda su označena, ali onam uklonim trotovarima nisu. Take some time, but we'll take care of it in the next 24 hours. Ovdje imamo jednog na trotoaru. Sad ćemo da roknemo. Eto ga. Idemo dalje. Treba mi podhitno da hvatam ljude koji prekoračuju brzinu, to mi je misija danas da koristim radar, ali ovdje baš i nije toliko. Šta je bilo ovdje? Au, nesreće. Još jedna se obraćajka, čak vidimo šta se dešavalo. Bila je svo vrijeme u kontroli svog auta. Daj ti odradi test na alkohol, ljuljaš mi se previše, pa ne znam šta si ti kontrolisala. Ajde, da vidimo dalje. Alkohol se pio, pijuckalo se malo, da se nije malo drogiralo. Ajde da vidimo šta kažu testovi. Negativna si, okej. A da vidimo mi ko si ti. Dobro, hvala ti, ajde da vidimo ta lična dokumenta. Da pregledamo tebe, Nova Green, da vidimo šta kaže pozadi, da li je sve isteklo, sve je okej. Ja ću tebe da pretražim, jako sam njivo. Find a wanted person. Imamo još jednu akciju. Dobili smo izdetaljisano, tačno u blizini mene. Sve. Samo moram da završim ovo, moram ovo da završim. Okay, here's your accident report. There's almost nothing written here. Ajde, marš, mala, nemoj da me sprdaš se sa mnom. Ima dovoljno problema, jesi ti učestvovao u ovoj nesreći? I think that person is drunk. No one sober would drive like that. Misliš da je pijana? Jesi ti uopšte učestvovao u ovome svemu, druže, da vidimo tebe. Ona jeste popila, to stoji, ali za svaki slučaj ćemo da te provjerimo i tebe. A vi ćete to posle sve da vidite tamo sa tužiocem šta i kako. Ti si čist, pa spucala te od pozadi, šta da ti kažem. Ali moje je da provjeri sve, da vas slikam, da slikam auta i vi onda svoga posla, doviđenja, prijatno. Ti si čist, ovaj crnac je ozbiljan neki tip, Elijah Collins, ozbiljna glava, kao što vidite, dokumenta u redu, sve u redu, čovjeka neće više da peglamo bez potrebe. Nema na čemu, brate, sad ćemo da ovo sve slikamo. Što se mene tiče, ti si čak i slobodan, ali ajde, evo sačekat ćemo da ja odradim ovaj svoj dio posla, da slikam nesreću. Tako. Report is complete, to je to, eto što se mene tiče, ja sam završio ovdje sa njima, samo da ostavim ovu kameru, ovu legendicu ćemo također da pustimo. Doviđenja, prijatno, da im gdje je ovaj čikot, prijatelju sve je okej, doviđenja. Eto to je to, nek se vucaraju odavde, a meni sad treba dakle da, ajde pomjeriti se. Nešto sam zbagovao ovdje, ne mogu da vjerujem šta se desilo, kao da me nešto ovdje svezalo za ovaj stup, ne mogu da se pomjerim. Otkad se ovaj pojavio, ja sam se ovdje zaglavio, još jedan glitch u nizu, IgiBro dokazuje da je kraj glitcheva i evo ne možemo da se pomjerimo. Ne možemo da se pomjerimo, problem veliki. It's fine. Have a nice day. Evo ga, konačno. Ćemo da isječe. Završio sam sa svima koji su bili učesnici ovog udesa, ove saobraćajke, a sada tražimo čovjeka koji, kao što vidite, ima kafenu kosu, naranđastu majicu, crveni šorc i nije naoružan. A riječ je o muškarcu, 31 godina, a zove se Asher Ward. Tako da moramo da ga pronađemo, on je vjerovatno u parku, tako mi djeluje s obzirom da me vodi čitava priča kroz ovaj park. Vjerovatno ili distribuira drogu ili ko zna šta se dešava, ali moj zadatak je da ga privedem i da se potrudim da skupim te pare koje trebam da skupim. Eno ga, vidio sam ga. Smjena samo što mi se nije završila, tako da ga moramo uhvatiti prije nego što mi smjena se zaključi da bih dobio što više para. Evo ga. Gospodine, sad ćemo vaš ID. Ja mislim da si ti Asher Ward. Sure, officer. Here you go. Da vidimo da li je tačno to. Tako je, to si ti. Ok, izbjegava kontakt sa očima. Detain. Nećemo detain, nego ćemo da ga srčamo. USB drive, ima USB. Da vidimo mi još jednu pretragicu. Aha, opa! Bježi. Krenuo je da mi bježi. Daj da uzmem stun pištolj, sad ćemo da ga roknemo. Ne mogu da dobacim. Udao mu ga je žestoko po gasu, ali uhvatit ćemo Asheru, bolje ti je stani. Bolje ti je stani, Asheru, tako je, to je to. Uhvatili smo Ashera i sad ćemo da ga uhapsimo. Ne znam zbog čega, stavit ćemo zbog narkotika, vjerovatno je u posjedu narkotika čim ovako bježi. Ili prodaje ili nešto radi, ajde stavit ćemo u possession, nebitno, bitno je da ga uhapsimo. Pomiri se na pločnik, Asheru. Vrijeme je da dođe po tebe služba da te pokupe, to je to. Backup tražimo, podrška stiže, hapse ovog čovjeka i to je to. Ja moram se vratiti u stanicu, ne znam, ovako ne smijem ostaviti čovjeka. Morat ćemo da sačekamo dok ekipa dođe da ga pokupi. Pa je uopšen, milicija me zove. Evo ih, kako su brzi, šta je ovo. Tako se to radi, to je prava policija. Tu je backup, hapse ga. Your shift is long over. Return back to the precinct now. To je to, evo ga, upravo ga privode. Sada možete da vidite i tu scenu privođenja. Dok Igi to sve posmatra ovdje sa strane. Vidi ovo, kakav glitch, evo ga, sjeo je konačno. Priveden je, to je to, vraćam se, smjena je završena. Vraćam se u stanicu, smjena je završena, vrijeme je da vidimo šta smo uradili i koliko smo napredovali i da li dobijamo patrolna kola u sljedećoj epizodi, tačnije u sljedećoj našoj smjeni. Neću da ostavljam ovo za sljedeću epizodu, već ćemo sada odmah odraditi ako budem dobio patrolna kola. Dobio sam iz ovog hapšenja nešto poena. Da li će biti dovoljno, to je pravo pitanje. Evo ga, zaključujem smjenu. Dobre, ženska glavo, evo, završio se. Idemo šta kažem. Okej. Mislim da smo probili. Tako je, to je to, konačno. New unlock. Ali treba nam još dosta, čak do 650 poena nam treba za patrolna kola. Čovječe. Melting pot smo otključali, ali tek nakon još jedne, znači ove epizode, tako da ćemo spojiti dvije s jutra, za sjutrašnju epizodu ćemo spojiti dvije da bismo došli do patrolnog auta. Nisam nikog zaustavljao sa znakom jer sam se, kao što vidjeli ste, zabavio sa raznim hapšenjima i čudima, tako da ću da ipak ovo ostavim, ipak ću da ostavim ovo za s jutra. Da bismo radili ovaj alkombi koji smo dobili kao novi kraj, tu ćemo da se ubacimo, da odrađujemo poslove i da skupimo za patrolna kola. Tako da s jutra idu dvije epizode u jednoj. dok ne dođemo do patrolnog auta i ne počnemo da kruziramo po gradu i tražimo razne probleme i da vidimo ko će to moći tek tada da nas zaustavi kada budemo mobilni u akciji. Dosta smo otvorili, napredovali, vidite i sami ovamo na lijevoj strani, nadam se da uživate u ovoj igrici dok pratite ovaj moj napredak kroz nju. Ako želite nastavak, obavezno ostavite taj like podrške, roknite neki komentar. Ljubim vas brat sve, do sutra, samo ja.